koristio za demonstraciju da se Zemlja ponaša kao zvrk, a sastoji se od relativno malo dijelova. To su barem dva stacionarna okvira, oni su nepomični. Onda ima disk koji se okreće i ima os rotacije na kojoj je disk postavljen okomito. Disk, kao što sam rekla, se rotira, što znači da zakreće oko osi u kojoj je učvršćen u jednoj točci. I koliko se on brzo kreće, mi možemo iskazati pomoću kutne brzine. Znači, gdje je delta phi taj pomak za određeni kut koji je u radijanima, a delta t je vremenski period u kojem promatramo. Osim što se može rotirati, disk, žiroskop ima barem još jedan dodatan stupanj slobode kretanja i zbog toga ima određena svojstva, ima 4 dinamička svojstva. Prva dva su žiroskopska inercija i moment. Inercija je mjera tromosti tijela, to jest koliko se to tijelo odupire promjeni brzine ili smjera kretanja. Te se tako žiroskop suprotstavlja vanjskim silama koje mu pokušavaju promijeniti os rotacije. Iskazuje se momentom inercije. Prvo je moment inercije za samo jednu česticu, a druga formula je za neko tijelo. Zatim kutna količina gibanja, ona nam opisuje rotaciju, te je proporcionalna momentu inercije i kutnoj brzini. Zakon očuvanja kutne količine gibanja govori da u nekom zatvorenom sustavu je uvijek jednaka kutna količina gibanja. A što se tiče žiroskopskog momenta, njega možemo uočiti kao pritisak na postolje i ležajeve, te on nastaje kada neka vanjska sila djeluje na žiroskop. A precesija i injektacija, druga dva dinamička svojstva, također ima veze sa dodatnim stupnjem kretanja. I kada moment sile djeluje na žiroskop, on će početi zakretati oko osi koja je okomita na tu os i moment sile će njemu dati određenu kutnu akceleraciju, to jest promijenit će mu brzinu u jedinici vremena. A kada djeluje neka vanjska sila, možemo ponekad uočiti mutaciju, to jest male nabore na precesijskom stožcu i ovakvo ponašanje ima i Zemlja kada se giba u svemiru. Zatim potrebno je objasniti magnetsko polje koje je nekakav drugi dio ovoga zadatka i to je područje gdje mi uočavamo djelovanje privlačnih ili odbojnih sila magneta. Grafički ga prikazujemo silnicama. I budući da su oni zatvorene krivulje, imamo vektorsko polje, a istovrsni polovi će se odbijati, dok će se različiti polovi privlačiti. Jakost magnetskog polja, to jest gustoću silnica, možemo izraziti pomoću magnetskog toka i magnetske indukcije B. Magnetski tok označava koliko je silnica prošla kroz određenu podlogu površine S. U stvarnosti magnetsko polje će se stvoriti oko električnog naboja u pokretu, znači može se stvoriti oko vodiča u kojem teče struja, može se stvoriti i oko neke čestice koja ima električni naboj. A u zadatku je također pisalo da je materijal od kojega je žiroskop izgrađen električni vodič. I zašto je nešto vodič? Objašnjava teorija elektronskih vrpci. Ona govori da atomske orbitale, to su područja koja su na različitim udaljenostima od jezgre, one se preklapaju, nastaju molekulske orbitale i povećanjem njihovog broja nastaju elektronske vrpce. Razlikujemo popunjenu, valentnu i vodljivu vrpcu. U popunjeni su elektroni koji ne sudjeluju u kemijskim procesima, u valentnoj elektroni koji sudjeluju, a vodljiva je prazna. U vodiču energetska barijera između valentne i vodljive je relativno malena
i elektroni mogu relativno nesmetano prolaziti jednu i drugu, dok je u izolatorima, tvarima koje ne vode struju, ta energetska barijera veća i elektroni ne mogu prelaziti. I zato je neka tvar sa malom energetskom barijerom dobar vodič, zato što je električna struja usmjerena u elektrona. Također, žiroskop mora biti od neferomagnetskog materijala, razlikujemo dia i paramagnetične. Nijedan od njih ne može postati trajni magnet. U diamagnetičnima svi su elektroni upareni i poništavaju međusobno svoja magnetska svojstva. U paramagnetičnima ima nesparenih elektrona, ali oni ne mogu postati trajni magneti budući da ih je premalo. Kada bismo proučili malo izbliza, razlikovali bi različite magnetske domene, to su malena područja unutar materijala koja se ponašaju kao magneti. No, zbog termičkog gibanja atoma, njihova se magnetska svojstva poništavaju, dok ne dovedemo vanjsko magnetno polje, te ono orijentira domene i na kratko možemo uočiti magnetska svojstva koje će materijal imati, no kada mi maknemo magnet, ponovo će se vratiti u dezorijentirano stanje. Što se tiče mogućeg uzroka ove pojave, Fockove struje su električne struje u vodiču, a njih izaziva vanjsko promjenjivo magnetsko polje. I one same, budući da su to električni naboji koji se kreću, će inducirati magnetsko polje. U kakvom su odnosu to vanjsko magnetsko polje i magnetsko polje unutar materijala, govori Lenzovo pravilo, koje kaže da će smjer struja i njihovog magnetskog toka biti suprotno smjeru tog vanjskog magnetskog polja koji ih je izazvalo i oni će se odbijati. Za eksperiment sam je odlučila provjeriti utječu li jakost magnetskog polja na vrhnju žiroskopa, to jest hoće li on brže usporiti ako ja pojačam magnetsko polje. Kako bi vidjela koliko se razlikuje žiroskop koji se vrti bez ovih dodatnih neodimijskih magneta i žiroskop koji sam stavila u njihovo magnetsko polje. Prvo sam izmjerila vrijeme koje mu treba da se vrti bez tih magneta, iako on će usporiti zato što je on i dalje u području zemljinog magnetskog polja i ostalih vanjskih sila. Provela sam 5 mjerenja, izračunala sam prosječno vrijeme i budući da se ovaj žiroskop vrti rukom i moguće možda da ima i neke nepravilnosti u gradu za koje ja ne mogu vidjeti golim okom, izračunala sam i apsolutnu maksimalnu pogrešku. To sam napravila prvo za udaljenost od 0 cm, za 4, 8 i 12 magneta. Vidite, kada što više magneta dovedemo, to će biti sporije vrijeme vrtnje. Isto sam napravila i za udaljenost od 10 cm između žiroskopa i magneta, 20 i 30. Ali što se zapravo događa da taj žiroskop uspori, bilo da mu treba 157 sekundi ili 126. On se kreće kroz to magnetsko polje u koje sam ga ja stavila. I dobit ćemo isti učinak kao i za nepomičljiv vodič u promjenjivom magnetskom polju, to jest inducirat će se Fockove struje, koje će zatim inducirati vlastito magnetsko polje. I sljedeći Lenzovo pravilo, one će se odbijati od onoga što ih je izazvalo. Ovdje sam istaknula samo disk i jednu česticu da bude malo razumljivije za vidjeti. Kada prilazi magnetskom polju, induciraju se Fockove struje i magnetsko polje, odbija se i vuče ga u stranu suprotno one u kojoj se pokušava vrtiti. Zatim prolazi kroz to magnetsko polje
i sada se privlači budući da ovo nije pol koji je indicirao fotone struje. Ovaj princip usporavanja se koristi, već se zapravo koristi, uz to se kinetička energija, budući da struje teku unutar materijala, se pretvara u toplinsku, a koristi se u indukcijskim električnim kočnicama. One se ne mogu istrošiti za razliku od običnih kočnica s trenjem koje imamo u autima. Koriste se na primjerice vlakovima smrti ili modernijim električnim vlakovima, a koriste se i u nekim spravama za vježbanje kako bi se povećao otpor. Relativno se malo koriste trenutno, ali predviđa se da će u budućnosti se sve više upotrebljavati. Hvala na pažnji. Ja pozivam osporavatelja Marka Radolovića ako ima ikakva pitanja za izvjestitelja. Mogu izaći? Možeš. Imamo dva pitanja, ako možemo pojasniti. To je, možemo imati slobodno širosko, znači više od jednog. Molim glasno. Da li postoji mogućnost da oslobodimo žiroskopu i ostale stupnjeve slobode? Možete to pojasniti? Molim informativna pitanja za sad. U redu. Znači samo da ti nešto pokažem. Poznato koliko iznosi elektronska energetska barijera unutar područja? Ovisi o materijalu. Znači to je nešto različite za sve svaki. Da, svaki materijal ima svoju različitu. Imaju poluvodiči, kod njih se može, ako gazu zagriješ, onda te mogu reći. Da, onda možete imati sad 3 minute da se pripremite za svoje izlaganje. Koje točno? Bez magneta, samo magneta? Samo magneta. 0 centimetra. Hoćeš reći istinu da Može 10. Inače, ove prve 2 minute nakon izlaganja zapravo služe upravo takvim pitanjima za razjašnjenje, kako biste se onda tokom pripreme osvrta mogli sjeti skoncentrirati i napraviti reakciju. Sad za prvi put puštamo, ali ostalo da znate. Ovako, mislim da kao prvo htio bih pohvaliti kolegicu što je prva počela s ovim izlaganjem, ali htio bih također pohvaliti što je jako metodično izvela sva mjerenja i pokazala nam svoje rezultate, zato što je uspjela, barem meni osobno, razjasniti neku temu koja mi je bila sasvim nepoznata do prije sat vremena, ali što se tiče samih mjerenja i same tehnikalije prezentacije, mjerenje je jako lijepo pokazano, možemo vidjeti mjerne rezultate, možemo vidjeti graf prikazati mjerne rezultate i svoj svemu mislim da je eksperiment prikazan jako uspješno i da je uspio razjasniti možda i drugima kojima je to možda bilo nepoznato, da je to sada poznato. Da, evo još jednom hvala ti na ovoj prezentaciji. Dakle, evo ponavljati i izlagatelji sada imaju vremena 5 minuta za raspravu o samome rješenju. Možete početi. Moguće razjasniti one i malo više još one stupnjeve slobode. Jedino tamo nije baš bilo
da njemu zapravo ti, samo da pratim da gražicu. Znači, njemu zapravo ta dva stacionarna okvira, one njemu pruža određenu stabilnost. I zbog toga da je to samo jedan izložen svrh koji bi se naravno puno lakše, ako ne znam ko ulazimo svrh kad ste bili mali, kad ga zavrtite, više manje svaki će pokazati određenu precesiju. A ovdje, kada biste vi zavrtili ovaj žiroskop, ako ga vi rukom ne probate pomaknuti i dirati, on će zbog te nekakve ravnoteže koje mu pružaju ti okviri, on će ostati okomit na podlogu ili kako ste ga već zavrtili, neće odmah pokazivati precesiju. Dakle, ova dva okvira oko žiroskopa su fiksna i okomita, a žiroskop se samo vrti na dvije. Da, samo taj disk je učvršćen u sredini na tu os, taj metalan štampić, i samo on se vrti. A ove dva miruju. Jesu li poznate vrijednosti, odnosno jačine magnetskog polja? Veličine, to su bili neodimijski magneti i nisam stavila jačinu zato što je pisalo da je između 35 i 45, pa je to, nisam imala nažalost ništa čime bi izmjerila točno. Je moguće možda izračunati jedan struju koji je, odnosno napolje za struju koji je inducirano samo vodiča? Kad bi se priključio na ampermetar, ne znam sigurno da bi, ali mislim da je malo problematično što se ovaj disk vrti, pa je ne možemo ga baš priključiti bez da prestane biti stabilan žiroskop. A disk je napravljen samo od aluminija? Od kositra. Dakle, dijamantski ili paramagnetski materijal? To je dijamantski. Znači da negdje vratim, da. Na slajdu gdje su prikazane formule, momente inercije i Točno. Jesu. Tu je za kupnu brzinu, a tu je za moment inercije i za zamah. I zakon očuvanja. kako su u principu općenito formule ništa ne moguće baš ne treba. Da. Mislim, bilo bi moguće izračunati moment inercije, ali taj disk je malo... Da, njegov volumen ima izreze. Da, to je sve lakše. To bi mogli samo prepostaviti. Čemo staviti? Hvala.
to je kraj faze rasprave. Sada imate suci 5 minuta za postavljati pitanja. Sad da počnemo s ovim. Možemo i sad. Vrijeme ne vidim. Dobro, evo, možemo kratkih pitanja. Dakle, recite mi, kako se mjeri, što vam je ovo vrijeme 150, 160, što je to točno? Aha, samo da. To je vrijeme, znači, od kad sam žiroskop se mora zavrtiti ručno. Ej, kako ste ga zavrtili? Omotala sam, da, imate konac, samo da mi kažem. Dobro. I omotala sam uvijek istu duljinu konca, ali budući da se vrti ručno, nemoguće je da sam ga uvijek baš identičnom snagom, iako sam probala i povučete konac I onda kraj je kad on... početak mjerenja je kada je taj konac se izvukao, smakao sa žiroskopa, a kraj kad je u potpunosti usporio. Da, kad je Dobro, ja sam sada toliko. Prosto meni nije jasno samo, gdje su točno stali magneti s obzirom na žiroskop? Magneti su bili u ravnini sa tim diskom koji se vrtio. Kao, tako da, mislim, možete nacrtati na ploči ili nešto. Kako to točno izgleda? Znači, ovo je taj žiroskop i stavila sam ga na plastično postoje magnete i oni su stali, primjerice ovo sad, ne znam, 10, pa sam ga udaljila za 20 i od tu do tu je ta udaljenost. Aha, znači svi magneti su naslagani jedan na drugog. Magneti su, evo, bili su polegnuti. Znači kako tu izgleda magnetsko polje tih magneta Da, točno? grafim. I onda je magnetsko polje bilo, nadam se da će se vidjeti. Znači magnetsko polje je bilo, ovo gledamo te magneti sprijeda i onda bi ovdje i naravno ispred prostor, ovdje bio sjeverni pol i južni. Ne, mislim, pitam vas točno na ovom specifičnom postavu, kroz žiroskop kako ide magnetsko polje. Aha. Malo iz ovog puta mislim da se ne može baš vidjeti da ide i sjeverno i južno. To jest... Ako se mogu samo nadovezati, rekli ste da je udaljenost 10-20 cm ste gledali od središta osi rotacije do ovog klasičnog Od osi rotacije do ovdje, znači do nekakvog krata. Mogu samo pitati, primijetila sam da u nekom trenutku je postojao slajd sa 0 cm. Da, to sam, znači to je bilo, nisam baš mogla napisati koliko je to 3 nešto, nego sam ih stavila neposredno do tog stacionarnog okvira koji je paralelno zvodilo. Znači što bliže moguće sam probala zvrhu, ali ne mogu naravno na disi staviti. Recite kolegice, je li to homogeno polje magnetskog kroz žiroskop? Homogeno, da. Evo ako ja mogu pitati, malo mi nije jasno kako se to zaustavi, zbog čega se zaustavi i kako se to pojedi. Znači, Možete mi da spominjali ste ove struje, to se neće zove još vrtočne struje. da. Šta se događa? Dakle, ovo se vrti, Da, znači, samo kad jednom prođe kroz područje djelovanja tog magnetskog polja, ajmo reći ova jedna istaknuta čestica, to naravno nije dovoljno to jedno odbijanje da se zaustavi. ako ja samo mogu prekinuti, ta čestica, šta je to točno? To je istaknuti samo dio tog diska, naravno to se događa u Znači to je cijelom komad žice. disku, komad tog materijala od kojeg je disk napravljen. Dobro. I onda,
naravno samo kad jednom prođe, malo izgubi na brzini, ali ne dovoljno. Pardon, samo malo. On izgubi na brzini zašto? Zato što se odbija od ovog magnetskog polja, to jest od ovog pola koji je uzrokovao. Zašto se ta čestica? Zbog Lenzovog pravila. Dobro, ali ne znam, ako imamo magneti, nešto što nije magnetično, to se ne... Da, to je naravno... Zašto bi sva čestica, kako kažete, odbijala od tog magneta? Zato što je to vodič i magnetsko polje će djelovati na taj vodič, tako da su vrtložne struje inducirane, a one su samo zapravo naboji u pokretu i onda one imaju svoje vlastito magnetsko polje. I ta dva magnetska polja će onda biti u međudjelovanju. Dobro, a kako se onda... Kako to magnetsko polje se, kad to zaustavi, znači da se kinetička energija pretvorila u plinu, kako ste dobro napisali, kako se to magnetsko polje, kako ono pretvori se u plinu? Dakle, kažete da, kako se pretvori u toplinu to magnetsko polje koje se onda inducira? Znači, unutar bilo kojeg materijala atomi se termički gibaju i onda kada te vrtložne struje ili Fockove struje počnu teći, oni imaju određenu, gubi se na kinetičkoj energiji i pretvara se u toplinsku zbog njihovog kretanja. Dobro. Imamo još. A ja sam sve vremena uzeo, pardon. Ma, uzmite si još vremena, skraćeno bila rasprava. Imate još neko dalje. Pa, ima neka predviđena teorijska, recimo, da se to trebalo brzo zaustaviti, ovisno o parametrima, recimo, vidim da znate možete pokazati jednu sliku. Ja recimo to, dakle, to je broj magneta, trajanje, ima neka Da, nisam imala mogućnost da točno izmjeri magnetsko polje, nažalost, ali dodavanjem po 4 magneta vidimo da je zapravo vrijeme vrtnje sporije, to jest vrijeme vrtnje kraće. Ali ima neka predviđenja da se može nešto predvidjeti? Pa, meni je zapravo bilo zanimljivo što posebno evo primjerice za 0 centimetara za udaljenost 0, a za broj magneta 8 i 12 su veoma blizu ta vremena, dok i za 4 126. Očekivala sam da će biti nekako jednake razlike između 4 i 8 i 8 i 12. I onda postoji možda mogućnost da postoji nekakav prag jakosti magnetskog polja nakon kojeg se ta deakceleracija više neće povećavati, on će svejedno usporiti, samo dodavanjem još magneta nakon toga neće se smanjiti. Znači, nemate neku formulu koju ste pokušali dobiti, kako je rekla, ako polje 2 puta veće, da će to vrijeme biti? Ja zahvaljujem izvjestitelju i osporavatelju.